Poštovani prijatelji, dobro jutro iz Sarajeva. Danas je drugi dan 8. foruma Siveneta u ovome gradu, u kojem sudjeluju također gradovi Ljubljana, Zagreb i još neki manji gradovi iz Bosne i Hercegovine i drugih zemalja. Prvi dan ovog foruma bio je vrlo zanimljiv, pošto se nije svodio na klasični kongres i predavanja, već smo išli u obilazak grada, ali ne turistički, kao što je to uobičajeno, već koristeći javni prijevoz u Sarajevu, one mogućnosti koje oni nude. Vodič puta je bio pomoćnik ministra za promet, koji se zaista potrudio da objasni projekte koje su do sada napravili u cilju poboljšanja prometa u samom gradu, a također i buduće projekte koje planiraju. Konkretno to znači da smo se vozili autobusom kroz cijeli grad prema Visokom i tada sa jednom novo otvorenom linijom željezničkog prijevoza vlakom došli iz Visokoga ponovo za Sarajevo. Nakon toga smo išli u razgledavanje trolejbusa, odnosno cijelog ovog postrojenja i parka trolejbusa koje Sarajevo posjeduje, i posebno su prezentirani novi električni trolejbusi koje je Sarajevo kupilo. Vrlo interesantne stvari, pošto mnogi ne znaju što je to trolejbus, mnogi ga nikada nisu ne vidjeli. Ja sam ga također vidjel prvi puta. Interesantno je koje mogućnosti sve postoje, da se na tu staru tehnologiju ugradi jedna nova tehnologija i da se može jako interesantno koristiti po gradu. Nakon toga je bila još jedna ponuda, fenomenalna, koju do sada nisam imao prilike iskoristiti u Sarajevu, a to je bio put žičarom na vrh Orebića. Jedna žičara koja je izgrađena u privatnoj donaciji, fenomenalna stvar, gdje se sa samoga vrha može jako dobro vidjeti cijeli grad koji je u dolini okružen planinama i brdima. Danas je drugi dan foruma koji obuhvaća teoretski dio u hotelu Europa koji se nalazi ovdje sa moje lijeve strane, a ovdje iza mene su iskopine iz 16. stoljeća drevnoga osmaninskog grada. Ja vas sada sve lijepo pozdravljam, pošto moram ići na, uskoro počinje kongres, moram ići na kongres i do sljedećeg viđenja u ovom perspektivnom i lijepom gradu Sarajevu. Lijep pozdrav!